Spremno možemo početi sa 13. nastavnikom i kolegijom kojom ćemo obratiti zaključke iz mjeseca lipnja. A također za početak, za mjesec lipnja će nam načelnik policijske postaje Crikvenica, gospodin Damir Wolf, vjerovatno imate neke interesantne podatke. Hvala lijepo za cijelom kolegi gradonačelnika. Pa da, kao što je već običaj, u analizi kratko je sigurnosna situacija za mjesec koji je iza nas. Ja evo, ko zna koji put na ovom, pred ovim auditorijem, moram ponoviti zadovoljstvo stanjem sigurnosti na području grada Crikvenice. A mjesec lipanj koji analiziramo ovom prigodom je još jedan od mjeseci koji kroz brojčane, a i sigurnosne pokazatelje jednostavno govori u prilog tome da je stanje sigurnosti na području grada Crikvenice na, reći ću, visokoj razini. Dakle, uvijek analiziramo one nekakve prioritete, strateške prioritete policijske postaje Crikvenica. Pa kroz analizu tih strateških prioriteta dolazimo do ovakvih zaključaka. Dakle, prvo i osnovno stanje i kretanje kriminaliteta, malo da je te gore, na gornju stranu. Da. Znači, analizirajući prvi strateški prioritet, dakle, prije svega imovinski kriminalitet, pa i općenito kaznena djela na području počinjena u prethodnom mjesecu na području grada Crikvenice. Već površnom analizom dolazimo do saznanja da je u mjesecu lipnju koji je iza nas zabilježeno svega 17 kaznenih djela, dakle više od 50, dakle skoro 60% manje nego u istom mjesecu prošle godine. Što je iznimno značajna podatak, da je stanje kriminalitet u opadanju. Posebno nekakvom analizom ovih brojki po kaznenim djelama, po vrstama kaznenih djela, dolazimo do saznanja da je, dakle, u mjesecu koji je za nas počinjeno svega pet, pa jedna teška, dakle šest krađa, svega jedna teška krađa, dakle, kada se govori o provaljivanju. Vrlo je značajno na dva kaznena djela iz segmenta suzbijanja zlouporaba opojnih droga, odnosno 3, 190 stavak 2 i 191 stavak 1. Radi se o neovlaštenoj proizvodnji i prometu drogama, kao i omogućavanju trošenja droga. Dakle, 3 kaznena djela iz segmenta suzbijanja zlouporaba opojnih droga. I ona stavka koja nas uvijek izrazito veseli, to je ova otkrivenost, odnosno učinkovitost. Znači, 71% svih počinjenih kaznenih djela tijekom mjeseca je riješeno, a dolazimo dakle do činjenice da je svega 5 u mjesecu lipnju ostalo nerasvijetljeno. Bilo bi jako lijepo da bi se ovakve brojke nastavile tijekom nadolazeće turističke sezone. Drugi segment koji analiziramo je stanje javnog reda i mira. Dakle, tu dolazimo do nekakvog povećanja sa 7 prošle godine na 15 ove godine, ali već površnom analizom vidimo razlog tome. Dakle, ove godine smo izrazitu pozornost posvetili članku 20 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. To je vladavanje pijanstvu, konzumiranje alkoholnih pića na otvorenom prostoru. To je na liniji onih smjernica koje smo već i na kolegiju ovdje gradonačelnika iznijeli da ćemo se posebno pozabaviti crnim molom i konzumiranjem alkoholnih pića na otvorenom. Dakle, u 11 slučajeva smo tijekom proteklih mjeseca zatekli mahom mlađe osobe. Pa otud uglavnom i ono povećanje prekršaja iz javnog reda i mira. Dakle, isključivo preventivnim djelovanjem smo došli do tih brojki. Tuča, svađa, vika, tako reći, pa da i nema, dakle svega 2 tijekom mjeseca lipnja. Najvažnija je ova stavka da težih oblika narušavanja javnog reda i mira i bilo kakvih nasilničkih ponašanja u lipnju nije bilo. Analizirajući ove druge zakonske propise, dakle ostale zakone koji se tiču prekršaja, dolazimo do nekakvog 150%-tnog povećanja aktivnosti po tim segmentima. Najveći dio se odnosi, dakle, na osobnu iskaznicu i prebivalište, ali ne u smislu kažnjavanja građana, nego u smislu iskazivanja i izricanja upozorenja
jednostavno pokušavamo naučiti ljude da moraju nositi osobne dokumente sa sobom. Dakle, ta brojka 44 se odnosi mahom na upozorenja koja su izdana građanima iz razloga nenošenja osobnih dokumenata sa sobom. U ovim stavkama izrazito veseli, dakle, ova stavka iz obiteljskog zakona, što smo isto rekli da ćemo pojačano tijekom turističke sezone postupati. Dakle, to je noćni izlazak djeteta, pa vidimo da se, dakle, da smo u 4 slučaja zatekli osobe ispod 16 godina bez pratnje roditelja koje smo redovito dovodili u policijsku postaju i o tome izvješćivali Centar za socijalnu skrb. Isto tako Zakon o ugostiteljskoj djelatnosti, što prošle godine nismo imali aktivnosti i od ovo povećanje, reći ću, znači na nekoj razini od 150-160%. Treći segment koji se promatra pri analizi stanja sigurnosti na području grada su prometne nesreće, gdje na prvi pogled vidimo isto nekako povećanje, dakle 17 prometnih nesreća ukupno tijekom lipnja za razliku od 13 prošle godine. I možda bude u očima poginula osoba tijekom lipnja, ali mislim da smo danas već ukratko i gradonačelnikom s vama analizirali tu stavku, dakle to je osoba koja je jednostavno starija, dementna, u gluho doba noći u jedan ujutro doslovno šetala sredinom magistrale, ispostavila se bila bolesna i jednostavno je završila kao prometna nesreća i pogibijom, ali na to su stvari na koje se jednostavno ne može utjecati. Iz ovih drugih posljedica vidljivo je značajno smanjenje, dakle svega jedna prometna nesreća s posljedicama, 4 sa materijalnom štetom. I dakle, osim ove poginule osobe koju sam malo prije spomenuo, samo jedna teška ozljeda na cesti u prometnim nesrećama tijekom mjeseca lipnja. Sve to što govorim izravna je posljedica ovih brojki koje se tiču aktivnosti policije na području grada Crikvenice. Dakle, kompletne aktivnosti su podignute u dosta velikim postocima. Dakle, radi se o prekršajima po alkoholu po kojima se puno više postupalo. Imamo nepropisna parkiranja za više od 100%, obzirom na prošli lipanj. Intencija je da se ovi prekršaji više procesuiraju, naravno, prometnim redarstvom. Nadam se da će taj odnos između izrečenih mjera kazni parkiranja biti u korist prometnog redarstva, ne policije, u narednom periodu. Da. Prekršaj po brzini, znači značajno, evo reći ću čak i 200% povećani, znači brojka 97, što znači da intenzivno svakodnevno na magistrali postupamo u prekoračenjima brzine. Vidite vozači mopeda i motocikla da u 16 slučajeva nisu koristili kacigu na cestama grada. Imamo određeno povećanje neregistriranih tehničkih i neispravnih vozila, 6 obzirom na 3. I isto tako, otprilike lanjska razina gdje su vozili bez vozačkih ispita. Dakle, sve ove aktivnosti jednostavno su dovele do smanjenja posljedica prometnim nezgodama. Tijekom mjeseca lipnja, odnosno sada početkom srpnja, pojavilo se, dakle, na cestama grada i vozilo za prekoračenje nepropisno parkiranih vozila, što bi trebalo pomoći u uklanjanju zastoja i problema u prometu. Prometno redarstvo je vidim u funkciji i funkcionira. Pojačamo bijelom patrolom, što zaista nemamo zamjerke za sada, pa neka se to tako nastavi. Hvala lijepo. Hvala vam. Da li možemo neki pitanja? Ako nema, onda možemo nastaviti sa aktima gradonačelnika. Ako se slažete, 2. lipnja možemo obraditi zajedno sa prve dvije odluke i od 4. lipnja. Radi se o imenovanju zapovjednika i zamjenika zapovjednika javne vatrogasne postrojbe grada Crikvenice. Samo kratke informacije. Početkom lipnja ove godine isticao je 4-godišnje razdoblje na koje su bili imenovani za zapovjednik javne vatrogasne postrojbe i zamjenik zapovjednika. Tako da smo u svibnju proveli natječaj za buduće 4-godišnje razdoblje sukladno Zakonu o vatrogastvu. Pristigle su 2 ponude,
i to su bile ponude postojećih zapovjednika, postojećih zamjenika, bile su jedine i u principu je gradonačelnik znači donio i odluke o imenovanju zapovjednika i zamjenika zapovjednika javne vatrogasne postrojbe koji su identični kao do sada, to je znači zapovjednik Robert Hrelja i zamjenik Robert Šparović. Hvala lijepo. U nastavku 4. lipnja imamo tri zaključka koja su, ako se ne varam, već bila obrađena na gradskom vijeću. Tako da, osim ako nema nekih pitanja, ja ne bih sada posebno ih ponavljala, s obzirom da smo već imali priliku se na neki način upoznati s njima. 5. lipnja je donesen zaključak o prihvaćanju prijedloga plana lokacije za davanje u zakup javne površine za blagdanske prigodne javne manifestacije na prostoru Trga Stjepana Radića. To je bilo vezano uz aktualno događanje svjetskog nogometnog prvenstva i tu smo znači, dati prostor za najam za štand na Trgu Stjepana Radića u periodu trajanja svjetskog nogometnog prvenstva. Okay. Imali smo ponuditelja, mislim da je čak i zaključak o prihvaćanju ponude. Dobro, onda smo na zaključku na 10. lipnja 2014. godine. Prvi je upravo znači obrađen. Drugi je zaključak o prihvaćanju prijedloga za prijavu projekata dobivanja bespovratnih sredstava u sklopu operativnog programa razvoj ljudskih potencijala i imenovanje projektnog tima, možda samo kratka informacija. Znači, grad je između natječaja koji se javio, odlučio se i za prijavu vezano za taj pomoćnika u nastavi za učenike s teškoćama u razvoju, imenovan je projektni tim koji je prišao realizaciji prijave na projekat. Sa tim istim datumom imamo zaključak pod rednim brojem 4 koji je, tiče se projekta uređenja krajobraza dječjeg vrtića Radost. Da. Isto tako, znači to je drugi projekt samo sa drugčijom svrhom koji isto planiramo prijaviti na fondove. Okay. 11. lipnja 2014. godine donesen je zaključak o prihvaćanju prvih izmjena i dopuna proračuna, to je također prošlo gradsko vijeće, pa mislim da nema potrebe tu nešto ponovno ponavljati, ukoliko ima ćete nas pitati nekako dodatna pojašnjenja. Nakon toga su zaključci o izmjenama i dopunama plana nabave gradskih medija za 2014. godinu. Da. Može samo kratko. Ako se može otvoriti samo točno koji su na kraju. Možda ako se pomakne skroz desno, da se vidi što je izmjena. Što je izmjena, da. Možda još malo se ne vidi sad koja je nabava na početku. To je vezano, to je gradsko vijeće. To su vezane za projekte koje samo idemo na upravni odjel za društvene djelatnosti. Tako, e sad kao promijenjen je samo... Možda bolje radio emisije. Za radio emisije koje smo koji postupak nećemo provoditi. Zatim za projekt za uređenje prijavišta. Evo, ako hoćete mogu ja sam zanimati materijale. Da. I za pomoćno nogometno igralište koje je samo prebačeno na treći kvartal. Da, upravni odjel za komunalni sustav dodane su ukupno 4 nabave, to je predmet nabave semaforizacija pješačkog prelaza, što je sada evo možemo i vidjeti da je projekt izrealiziran. Također dodani predmet nabave izrada UPU-a Dupci u vrijednosti procijenjenoj 75.000 kuna koji se provodi zakonski definiranim postupkom bagatelna nabava. Također dodao se predmet nabave izrada izmjena i dopuna UPU Tončićevo koji je procijenjen na 40.000 kuna te se je promijenio iznos procijenjene vrijednosti nabave u predmetu nabave usluga izrada glavnih izvedbenih projekata Selce na način da je procijenjena vrijednost iznosi 200.000 kuna, a sukladna je znači, prije toga provedenom natječaju javno raspisanom natječaju za odabir najboljeg rješenja. U upravnom odjelu za društvene djelatnosti, kao što je spomenuto, je samo promijenjen kvartal u predmetu nabave radova i uređenja pomoćnog nogometnog igrališta, s obzirom da u predviđenom kvartalu nije nažalost bilo moguće nabavu provesti.
a u upravnom odjelu za financije, turizam i gospodarstvo dodani predmet nabave projekt Hotspot Wireless, što je u stvari rezultat uspješno dobivenih sredstava od Ministarstva turizma, čini mi se, za postavku novih hotspot lokacija, čini mi se ukupno 4 hotspot lokacije, 5 plus informativni neki, nazovimo ga stup, koji je ujedno nekakva atrakcija. Procijenjena vrijednost te nabave je 70.000 kuna i nadam se da ćemo uskoro ovih dana imati priliku u stvari svjedočiti realizaciji tog projekta. Također, od 11. lipnja ima više zaključaka o odobrenju obavljanja građevinskih radova različitim poduzećima, koji su, čini mi se, sada svi više manje iza nas, pa nema potrebe nešto tu posebno ponovno prolaziti. Gradonačelnik je 16. lipnja 2014. između ostalog donesao zaključak o ponovnom raspisivanju natječaja za zakup poslovnog prostora u Zadružnom domu Dramalj, pa molim vas, evo, Stanka, ako možete to i zajedno odluku o izboru što je u nastavku. Znači, početkom ove godine je već bio raspisan natječaj za zakup tog poslovnog prostora, obzirom da je dosadašnji ugovor istekao, to je trgovina u Dramlju u prizemlju od 104 kvadrata. Vijeće mjesnog odbora građani su zainteresirani da to bude u funkciji trgovine. Natječaj je raspisan, odabran je ponuditelj, sklopljen ugovor, međutim, ponuditelj nije u roku od 30 dana uopće pristupio, ajmo reći, priveo namjeni taj prostor. I tada je pozvan da to učini, međutim, 5. lipnja čini se je došao u prostorije i zatražio sporazumni raskid, odnosno odustaje od tog natječaja. To je bio razlog, znači, za... Bit će negdje kasnije i zaključak o sporazumnom raskidu sa tim ponuđačem i zbog toga se išlo u ponovno raspisivanje jer građanima treba trgovina koja im skraćuje, ne znam, odlo za potripenicu i već kao. Tu imamo godine 18. lipnja nekakve različite zaključke o produženju radnog vremena, obavljanju građevinskih radova na različitim objektima. Mislim da to isto ne moramo taksativno prolaziti. 20. lipnja je zaključak koji je također obrađen na vijeću, a tiče se neprihvaćanja prava prvenstva prvokupa na hotelu Miramar, za koje je trebala biti provedena javna dražba, nam čini mi se da je odgođena. Tako da to nam još uvijek nije rješeno pitanje, nažalost. 24. lipnja 2014. godine gradonačelnik je sklopio upravo, čini mi se, malo postavljeno... Sporazumni raskid. Sporazumni raskid ugovora vezano za tu trgovinu. Dobro. 27. lipnja 2014. ponovno Dramalj, odluka o izboru najpovoljnije ponude za zakup poslovnog prostora. To je čisto obrađeno. 30. lipnja zaključak o prihvaćanju izvješća o izvršenju proračuna gradske knjižnice za razdoblje 1. siječnja do 31. svibnja 2014. Pa ukratko, znači, mogu reći, znači, imamo ovo mjesečno izvješće kao što imamo na svakom kolegiju o izvršenju proračuna. Nama je drago da se u prihodima proračuna ne dešavaju nikakvi poremećaji, prateći to u odnosu na prošlu godinu. Naime, prihodi proračuna u odnosu na prošlu godinu su čak 19% veći nego prošle godine, no međutim, najveći dio povećanja u tim prihodima proizlazi iz povećanja u porezu i prirezu na dohodak od 20% i kod komunalnog doprinosa gdje je najznatnije povećanje. Što se tiče rashoda, oni su u planiranim veličinama, realizirani su znatno manje nego prošle godine iz razloga ovih investicija koje smo prošle godine provodili. Što se tiče izvora, što se tiče realizacije, znači po odjelima sve ide planiranom dinamikom. Hvala. 30. lipnja također je donesen zaključak o prihvaćanju prijedloga odluke o izmjeni i dopuni odluke o izradi ciljanih izmjena i dopuna UPU Dramalj centar. Da, to je malo poduži nazav izmjena i dopuna o izmjenama i dopunama. Zbog toga je već ranije su donesene, znači, na, ajmo reći, inicijativu mjesnog odbora Dramalj izmjene i dopune odluke o UPU Dramalj centar.
Međutim, kad se pristupilo tim izmjenama, znači tijekom izrade tih izmjena sagledane su još neke stvari na terenu i pokazalo se dodatno da bi trebalo neke stvari još ubaciti, a one moraju biti sadržane upravo u odluci, jer je odluka polazišni dokument od koga kreće bilo kakve izrade prostorno-planske dokumentacije, a one se odnose te dodatne izmjene, znači na određivanje lokacija dječjeg igrališta, izmjena dodatnih koridora planiranih prometnica, konkretno ulica Bože Domijana i dobro, neke manje korekcije uočene znači detaljnim sagledavanjem stanja na terenu. Hvala lijepo. Istog datuma je donesen zaključak o prihvaćanju prijedloga plana lokacija za postavljanje pohotnih naprava. To radi se o ponovljenom znači natječaju za planove lokacija koje su to znači Gajevo šetalište Lučica Omorika i Strossmayerovo šetalište, jedna lokacija, naime već smo imali natječaj, međutim na te se lokacije nije ni pojavio, pa se ponavlja natječaj ukoliko je neko zainteresiran. Te natječaj je još otvoren ili je već završen? Sad ćemo se... Dobro, ćemo provjeriti za sljedeći kolegi pa ćemo vidjeti, vjerojatno će biti tad. Da, gledala sam tu, ja sam odložila, ali nema dana tu. Dobro, znači mi sljedeći kolegi pa ćemo, možemo se vratiti na to. Također tu je i zaključak u prihvaćanju prijedloga odluke o osnivanju vijeća za prevenciju kriminaliteta na području grada Crkvenice, a čini mi se smo o tome u stvari detaljno na neki način prodiskutirali prošli kolegi, pa pretpostavljam da možda i nema razloga sad to. I to ide na gradsko vijeće, gradsko vijeće donijeti odluku o osnivanju vijeća za prevenciju. Pretpostavljam da će donijeti odluku o osnivanju, s obzirom da je u interesu građana i grada. U kratkim crtama prošli smo sve zaključke iz lipnja, ukoliko imate nekih pitanja. Koliko nemate, onda se vidimo sa zaključcima od srpnja. Koliko?